Osnovno opredeljenje novog košarkaškog kluba biće rad sa mladima, prevashodno sa djevojčicama i dječacima uzrasta od 4 do 10 godina u okviru košarkaške radionice, te stvaranje pionirske selekcije uzrasta od 10 do 12 godina. U ovom trenutku seniorski sastav neće biti prioritet, a cilj je stvoriti igrače koji bi u svojoj daljoj karijeri nastupali za Partizan ili neki evropski klub ili u krajnjem slučaju za neku ekipu iz Bijeljine, rekao je Bogdan Stanojević, predsjednik košarkaškog kluba Partizan RS. A naš osnovni cilj je bio da prvenstveno stvorimo svoje igračke kapacitete, da probamo na određeni način da u Banja Luci prije svega kad smo i krenuli te 2011. godine napravimo jedan čvrsti, stabilan košarkaški kolektiv i da poslije toga to probamo da proširimo na još neke gradove u Republici Srpskoj. Evo, u ovom trenutku stekli su uslovi da mi od današnjeg dana, praktično od 1. aprila, počinjemo sa radom i u Bijeljini i nadam se da će Bijeljina i cijela Semberija da dobije nešto što se zove nova košarkaška priča. Sa mladim djevojčicama i dječacima radit će provjereni trenerski i igrački stručnjaci iz Bijeljine, a kako je ovaj kraj, koji u posljednjih nekoliko godina iznjedrio više vrhunskih igrača, veoma talentovan, a nastupaju njegovi igrači trenutno u ABA ligi i klubovima u zemljama u okruženju. Djevojčice i dječaci će da se upoznaju sa najosnovnijim košarkaškim kretnjama i minimumom košarkaških pravila i to sve kroz neku zabavu i druženje. Akcenat je dakle najviše na druženju, pobuđivanju sportskog duha i pružanju pažljivo planirane fizičke aktivnosti koja u tom periodu je najznačajnija za njihov ispravan fizički razvoj. Mislim da Bijeljina kao Bijeljina i kao grad ima dovoljno svoje djece da mogu da zadovolje potrebe, ajde da kažemo, 80% jedne premijer ligaške ekipe. E sad, zašto je to tako? Sigurno da svi mi znamo neke odgovore na to i svi smo donekle krivi za to, pa prvi i ja, ali mislim da ima uz jedan dobar rad, uz jednu dobru organizaciju, što mislim da ovdje će da bude na jednom stvarno vrhunskom nivou, da mogu da se naprave, da kažemo, igrači i za ovdje. Košarkaški klub Partizan RS već ima osnovan klub u Banja Luci, od 1. aprila počinje sa radom u Bijeljini. Treninzi će se odvijati u salama MUPA i osnovne škole Knez Ivo Cemberije, a pored Republike Srpske, Beogradski Partizan je ovakav klub osnovao i u Skoplju.